Ovako je to izgledalo prošle godine. 13. festival amaterskih kazališta nije bio nesretan i održan je unatoč epidemiji. 7 predstava koje su izvela amaterska kazališta iz čitave Hrvatske privukle su brojne posjetitelje koje i ove godine očekuje bogat program. Sve počinje, poručuju organizatori, sljedeći tjedan. Sve je spremno za 14. izdanje Festivala amaterskih kazališta u Slavonskom Brodu. Termin je već od prije poznat, dakle od 30. kolovoza do 4. rujna. Prvi na pozornicu staće odmah nakon svečanog otvorenja gosti iz Retkovca i to s predstavom koju su do sada postavila samo 2 kazališta u Hrvatskoj. Čudo u Poskokovoj dragi, dakle prema romanu Ante Tomića, predstava koja je zaista ovako zanimljiva i sigurno za amatere jako zahtjevna, ali oni su to postavili izuzetno dobro i izuzetno zanimljivo, jer i dramaturginja je, dakle, osoba koja je profesionalac, Željka Udovičić-Pleština, pa je to onako jedan teatarski predstava koja sigurno dobro sjedam. Upravo ova predstava, navode organizatori, još će se po nečemu razlikovati od drugih. S obzirom da je riječ o jednoj izuzetno zahtjevnoj produkciji koja dolazi iz Retkovaca, a na sceni se nalazi čak 20 glumaca, jednostavno je neizvodivo to postaviti na plato. Sve ostale predstave bi trebale biti na našoj ljetnoj pozornici, naravno osim ako ne bude vremenskih neprilika. Igrale se one u zatvorenom ili na otvorenom prostoru, epidemiološke mjere, baš kao i prošle godine, propisat će pravila ponašanja. Sve koji festival planiraju posjetiti, vjerojatno će zanimati i sljedeće. Svatko ko ima COVID putovnicu, bio bi dobro, ili propusnicu, kako god, bilo bi dobro da ju ponese. Neće se moći ući dok se ne izmjeri temperatura, ne upiše ime i prezime, unutra se mora biti s maskom i naravno da je ograničen broj ljudi, to već koliko kazališna dvorana, odnosno njihova uprava i naši, dakle, stalni partneri, suorganizatori propišu. Što se tiče, kad ste me još pitali, vanjskog dijela, isto tako će se morati pridržavati epidemioloških mjera. Što se programa tiče, utorak nastupaju dugogodišnji i dobro poznati gosti iz Bjelovara s predstavom Samo stvari sreću znače, dok je srijeda u znaku pučkog stvaralaštva. U suradnji s Brodskim kolom, smotra pučkih igrokaza održat će se ove godine u sklopu FAKA. I odmah se zahvaljujem Sretičkom kazalištu na ovogodišnjem FAKU, dobri je termin da možemo održati smotru pučkih igrokaza. Pa ćemo tako program započeti sa predstavljanjem knjige. Nije bilo triput. To je knjiga profesora Zvonimira Toldija. Nakon čega će publika moći pogledati i 2 monodrame koje izvode članovi Matinih Kripoštola Šokačke glumačke družine te igrokaz Kirvaj Kuda Drežnik. U četvrtak s predstavom Razbijeno ogledalo nastupaju glumci iz Viljeva. Petak je rezerviran za Sinjsko amatersko kazalište i A što rade Romeo i Julija, dok 14. izdanje FAKA zatvaraju Andrija Krištof i Toni Leaković. Imamo zaista jednu zanimljivu situaciju i priliku vidjeti jednog od naših glumaca koji je potekao iz Satiričkog kazališta mladih, a danas je na 4. godini Akademije u Osijeku. Vidjet ćemo zapravo njegovu diplomsku predstavu, riječ je o Andriji Krištofu. Andrija i njegov kolega sa fakulteta, Toni Leaković, su napravili predstavu koja je vrlo visoko ocijenjena, ne samo na fakultetu, ne samo na akademiji, nego i šire. Niti ove godine, nažalost, Festival amaterskih kazališta nema međunarodni predznak, ali u 6 dana ponudit će raznovrstan sadržaj pod sloganom 14. FAK, ruke u zrak.